Republika Hrvatska kao odgovorna članica međunarodne zajednice pridonosi već gotovo 15 godina izgradnji mira i stabilnosti u svijetu, od toga već punih 10, aktivno sudjelujući svojim vojnim postrojbama u operaciji ISAF u Afganistanu, od zemlje koja je ne tako davno i sama bila primateljica međunarodnih snaga, postala je njihova davateljica i respektabilan partner koji danas vrlo aktivno i zapaženo sudjeluje u toj NATO-voj operaciji. Tijekom tih 10 godina u operaciju ISAF upućeno je 20 hrvatskih kontingenata u kojima je sudjelovalo gotovo 4000 pripadnica i pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske. Upravo je sudjelovanje u operacijama pod vodstvom NATO-a i izravno djelovanje u međunarodnom okružju bila prigoda za izgradnju sposobnosti Oružanih snaga Republike Hrvatske i usavršavanje za zajedničko djelovanje sa savezničkim snagama. Shvaćajući važnost te mogućnosti Oružanih snaga Republike Hrvatske, tada još kao članica Partnerstva za mir, aktivno je prionula opsežnim pripremama i 27. veljače 2003. u operaciju ISAF upućuje se prvi hrvatski kontingent. Bila je to prva misija u kojoj je Hrvatska sudjelovala s jednom svojom postrojbom, a ne samo pojedincima. Sudjelovanje u operaciji nekoliko tisuća kilometara od hrvatskih granica bilo je zahtjevno u svakom pogledu. Uz sveobuhvatnu obuku za djelovanje u međunarodnom okružju bilo je potrebno opremiti kontingente odgovarajućom opremom i, ne manje složeno, ljude i tehniku prevesti u Afganistan. Kontingent je brojio 50 pripadnika, a okosnica mu je bio vod vojne policije. Osim 44 vojna policajca, tada je i 6 časnika upućeno u zapovjedništvo ISAF-a i Kabulsku multinacionalnu brigadu. Namjenski organizirane snage vojne policije djeluju u području regionalnog zapovjedništva Capital Kabul i obavljaju u tom prvom razdoblju klasične vojno-policijske zadaće, poput ophodnji, nadzora, uviđaja, te prate i osiguravaju važne osobe tijekom posjeta operaciji. Za razliku od redovitih zadaća u Hrvatskoj, djelovali su u zonama pojačanog rizika i opasnosti. Bili smo smješteni u kampu Warehouse, koji je u to vrijeme našeg dolaska bio pod zapovjedanjem Oružanih snaga Republike Njemačke, kao i samo mislim je zapovjedanje njemačke generale. Dolaskom taj kamp Warehouse, u omjeru na personalnu veličinu, brojčanu veličinu ljudstva i materijalno-tehničke sredstava, određena je kvadratura jednog zemljišta, gdje su nas, jel, dolaskom kamp pokazali, to je vaš kamp, i automatizmom pristupili smo jednim dijelom vojno-policijskim zadaćama, a drugim dijelom graditeljskim radovima, jer smo morali stvoriti osnovne uvjete za život. S vremenom se uključuju i u prenošenje svojih znanja pripadnicima afganistanskih snaga nacionalne sigurnosti i afganistanske nacionalne policije, s kojima blisko surađuju, povećavajući tako njihove sposobnosti, ali i razinu vlastite sigurnosti u provedbi svakodnevnih zadaća. Djeluju u sklopu multinacionalne satnije vojne policije Kabulske multinacionalne brigade, a nakon što od 2006. dolazi do organizacijskih promjena u operaciji, i njihove zadaće i odgovornosti postale su opsežnije, brojnije i složenije. Znatna i uvijek jednaka brojčana zastupljenost hrvatskih vojnih policajaca u satniji vojne policije Kabulske multinacionalne brigade, predanost i dosljednost naših vojnih policajaca, te maksimalna odgovornost i profesionalnost kojom su pristupali obavljanju svakodnevnih zadaća, pridonijela je i preuzimanju važnih dužnosti. Jedna od njih jest i dužnost zapovjednika multinacionalne satnije vojne policije, provost maršala. Nju je tijekom boravka u operaciji obavljao pukovnik Tihomir Zebec. Na tu dužnost sam bio postavljen i prije svega postignutim rezultatima od strane vojne policije i hrvatskih časnika u misiji ISAF. Svojim predanim radom, aktivnošću, zalaganjem i postignutim rezultatima tijekom obnašanja dužnosti, hrvatska nacija je bila prepoznata kao
kvalitetna nacija sa kvalitetnim časnicima, vojnicima i dočasnicima i na taj način smo preuzeli znači, i samo zapovijedanje i glavnu ulogu, vodeću ulogu u multinacionalnoj bojni vojne policije u Kabulskoj brigadi. U operaciji je kao dio vojno-policijskog voda djelovao i Krim tim, a sa svakim su novim kontingentom u operaciju bili upućivani i vodiči sa službenim psima za detekciju droge i eksploziva te zaštitno tragačkim psima. U sastavu vojne policije su dakako i vojne policajke, što je iznimno važno u zemlji kao što je Afganistan, gdje su razlike u spolu tradicionalno ukorijenjene u svakodnevicu i utječu na provedbu vojno-policijskih zadaća. Šestomjesečne smjene kontingenta nastavljale su se iz godine u godinu, a brojnost pripadnika hrvatskog kontingenta sve više rasla. S vremenom svoj doprinos uspostavi mira u Afganistanu dali su i djelatnici Ministarstva unutarnjih poslova te naši diplomati. Kako se povećavao broj pripadnika hrvatskih snaga koji su u Afganistanu prepoznati kao vrhunski profesionalci te izrazito motivirani za sudjelovanje u operaciji, povećavala se i raznolikost njihovih aktivnosti. Osim vojnih policajaca te sve brojnih stožernih časnika i dočasnika koji djeluju u zapovjedništvu ISAF-a, u operaciju je 2005. godine prvi put upućeni kombinirani medicinski tim Američko-Jadranske povelje. Već godinu poslije hrvatski doprinos aktivnostima u operaciji znatno se povećao. Tako su se naše oružane snage vrlo brzo sa svojim postrojbama, timovima ili pojedincima aktivno angažirale i u radu provincijsko-rekonstrukcijskih timova PRT, čija je uloga pomoći afganistanskoj vladi u širenju ovlasti i stvaranju sigurnog okružja, te su počeli provoditi zadaće nadzora i osiguranja, za što su formirane namjenski organizirane snage pješaštva i osiguranja. U Afganistan oružane snage Republike Hrvatske ubrzo upućuju i mobilni promatrački tim za vezu, MLOT, koji je kao operativni dio vojne komponente PRT-a iznimno mobilan, te obavlja ophodnje po naseljima u području odgovornosti i u svom radu usko surađuju s lokalnim stanovništvom. Kako se rotacije kontingenta obavljaju dva puta godišnje, svakim odlaskom novog kontingenta prethodile su opsežne pripreme i zahtjevna obuka. Standardi i razina obuke iz godine u godinu su se povećavali, a u nju ugrađivale naučene lekcije iz operacija. S ciljem što realnijih priprema unatrag nekoliko godina, počela se provoditi zajednička obuka svih sastavnica hrvatskog kontingenta koji se upućuje u operaciju, a osmišljena u vježbi Hrvatski ponos, koja se dva puta godišnje provodi na vojnim poligonima Gašinci i Slunj. Priprema obuhvaća i upoznavanje s vjerskim i kulturnim posebnostima Afganistana, koja se provodi u suradnji s Mešihatom Islamske zajednice u Hrvatskoj. Naime, pripadnici kontingenta dobivaju iscrpne informacije o načinu ophođenja s lokalnim stanovništvom, njihovim običajima i tradiciji, plemenskom, vjerskom i društvenom životu, kao i svim ostalim specifičnostima afganistanskog naroda. Inače, kod muslimana imaju tri posebna mjesta. Ako možemo zvati i sveti mjestima, onda su to ta tri sveta mjesta. Jedno od njih je Meka. Možda upravo zahvaljujući tako širokom pristupu tijekom priprema te uvažavanju raznolikosti i specifičnosti kulture u koju dolaze, hrvatski su vojnici u Afganistanu postali iznimno cijenjeni i prihvaćeni kod lokalnog stanovništva.
hrvatska zastava na ramenu postala je zaštitni znak, jamac naše predanosti miru i znak spremnosti na pomoć. Hrvatski vojnici u granicama svojih mogućnosti nastojali su pridonijeti i boljem životu običnih stanovnika ove zemlje. Kad god su bili u prigodi, pronalazili su mogućnosti darovati potrebne školske potrepštine, prehrambene namirnice, olakšati život u vrtićima, školama. Aktivnim sudjelovanjem i potvrđivanjem na međunarodnom planu i zalaganjem za mir i stabilnost u regiji i svijetu, Hrvatska je u travnju 2009. ostvarila jedan od svojih najvažnijih vanjsko-političkih ciljeva – punopravno članstvo u NATO savezu. Nebrojeno puta smo imali prigode čuti da su upravo naši vojnici u operacijama, a posebice ovoj u Afganistanu i visoke ocjene njihova angažmana, najzaslužniji za ulazak u danas najmoćniji vojni savez. Iznimno sam ponosna na rad naših postrojbi ovdje. Evo, već godinama dolazim u posjet i pratim rad. Mogu reći samo da čujem sve najbolje od zapovjednika ISAF-a preko kolega u ISAF-u do afganistanskih oružanih snaga, do samih Afganistanaca, ljudi na ulici, ljudi koji poznaju, koji susreću hrvatske pripadnike kontingenta, koji o njima imaju samo najbolje i najljepše riječi kao vrhunskim profesionalcima, ali i ljudima koji su iznimno osjetljivi na lokalnu kulturu, na osjećaje zajednice i koji se brinu i sudjeluju u radu zajednice i nastoje pomoći isto tako i angažmanom, radom u okviru svojih mogućnosti i prilikom izgradnje škole u Mazaru, ali isto tako i radom susretima sa djecom u sirotištima i drugdje. Dakle, u odnosu na to da je riječ o ne velikom kontingentu u odnosu na broj pripadnika, riječ o kontingentu koji svakako daje iznimno velik doprinos i procesu tranzicije, ali i napretku Afganistanu općenito. Aktivnosti na međunarodnom planu su se nastavile, a u operaciji ISAF čak u kvalitativnom i kvantitativnom smislu i povećale. Postupno se u skladu s trendovima u NATO-u sve veća važnost počela davati obučnim aktivnostima i mentoriranju Afganistanske nacionalne armije i policije. Tako su se, osim što se povećavao broj pripadnika oružanih snaga, mijenjale i zadaće koje oni u njima obavljaju. U sve već spomenuto, hrvatski vojnici angažiraju se i u obuci, treningu i mentoriranju afganistanske vojske u različitim funkcionalnim područjima. Tu aktivnost provode operativni mentorski timovi za obuku i vezu, OMLT. Cilj je pomoći afganistanskoj vojsci da što bolje usvoji doktrinu operativne uporabe svojih snaga, kako bi sama mogla preuzeti zadaće u budućnosti te stvoriti bolje sigurnosne uvjete u svojoj zemlji. Uz već postojeći pješački OMLT u Afganistanu, Hrvatska ima i garnizonski OMLT, te od 2010. i multinacionalni operativni mentorski tim za borbenu potporu, CS-OMLT, koji uz Hrvatske čine i pripadnici Američke nacionalne garde Minnesota. Zajednička obuka tima provodila se u Hrvatskoj, a u operaciji ovim mješovitim timom zapovjeda hrvatski časnik. To je još jedna potvrda naših sposobnosti. Ukazano povjerenje svakako je jedno od priznanja da u Afganistanu naši vojnici rade odličan posao. Mogu reći da sam ponosan na sudjelovanje hrvatske vojske u operaciji u Afganistanu. Kada smo krenuli u pripremanje i osposobljavanje našeg prvog policijskog voda sa 50 pripadnika, sreli smo se sa nepoznatim stvarima i mislili smo da bit će to jedan veliki izazov za hrvatsku vojsku. To je stvarno bio izazov i on nam je omogućio pravu transformaciju hrvatske vojske. Dobili smo nova znanja, nove spoznaje, nove procedure, nova doktrina rješenja i s time smo omogućili hrvatskoj vojsci izgradnju interoperabilnosti i prilagođavanja NATO standardima. Kroz to smo puno učili, puno smo sazrijevali i možemo reći da sada imamo hrvatsku vojsku koja je sposobna mentorirati druge, da imamo hrvatsku vojsku koja je sposobna sudjelovati u najzahtjevnijim operacijama potpore miru i da imamo hrvatsku vojsku koja je sposobna odgovoriti na sve izazove po pitanju obrane nacionalnog teritorija, ali i po pitanju izgradnje stabilnosti i mira širom svijetu.
Iako su pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske već duže vrijeme na razne načine angažirani u obuci pripadnika afganistanske vojske i policije, svakako treba posebno istaknuti njihovo sudjelovanje u Kabulskom središtu za obuku, školi logistike, zrakoplovnom savjetničkom timu, inženjerijskoj i topničkoj školi te školi vojne policije. Od svibnja 2011. projekt vođenja škole vojne policije kao vodećoj naciji povjeren je upravo Republici Hrvatskoj. Riječ je o jednoj od desetak granskih i specijalističkih obučnih institucija u Afganistanu, ustrojenih u sklopu NATO-ve obučne misije sa svrhom izravne potpore u obuci afganistanskih snaga sigurnosti. Vrlo često su najviši autoriteti NATO-a upravo ovu školu i hrvatski savjetnički tim u njoj isticali kao primjer izvrsnog rada koji je pridonio da afganistanska nacionalna armija ustroji vojnu policiju koju prije toga u pravom smislu riječi i nije imala. Više od 25% hrvatskog kontingenta angažirano je danas na zadaćama mentoriranja, kao jednog od najcijenjenijih poslova u sklopu operacije ISAF. Taj postotak iz kontingenta u kontingent raste. Prepoznati smo kao nacija koja je jako prilagodljiva, koja se jednostavno respektira sve ostale. Tako rečemo, sva izvješća naših nadređenih su izuzetno pogodne, na što možemo svi biti ponosni. Ne samo što smo prepoznati u naših nadređenih kolega sa kojim radimo, nego smo prepoznati i među civilima, među lokalnom stanovništvu, kao nacije koja izuzetno respektira i poštiva sve običaje i kulturološke razlike. Iduće godine operacija ISAF ulazi u svoju završnu fazu. Do kraja 2014. trebala bi biti završena predaja odgovornosti za sigurnost s međunarodnih na afganistanske nacionalne snage, te postupno izvlačenje snaga iz područja operacije. Vjerujemo kako je uspjehu ove operacije pridonijelo i sudjelovanje pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske. Visoke časnice koje vode misiju ISAF su visoko cijenili angažman i ulogu hrvatskih vojnika. Pratimo izvjesnu strategiju i ponašamo se u skladu sa politikom NATO-a Together in, Together out, tako da smo do sada smanjili preko 100 ljudi iz našeg kontingenta. Naša uloga će biti dalje aktivna u misiji ISAF nakon 2014. godine. Mi nećemo participirati nekim borbenim misijama, ali smo itekako zainteresirani da i dalje obučavamo i monitoriramo snage sigurnosti i policije i vojske. Definitivno, misija ISAF je obogatila hrvatsku vojsku, Oružane snage, Ministarstvo obrane. Sudjelovanje u operaciji ISAF Oružane snage Republike Hrvatske jačale su i usvajale nove sposobnosti. 20 hrvatskih kontingenata u operaciji 10 je godina istinskog doprinosa stabilnosti i miru. Svaki od gotovo 4000 pripadnica i pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske u sliku hrvatskog vojnika, u sliku Hrvatske kao pouzdanog saveznika, uložio je svoje znanje, stručnost i motiviranost. A upravo lakoća s kojom Afganistanci prepoznaju i pozdravljaju hrvatsku zastavu daje nam za pravo tvrditi kako smo u svojoj misiji uspjeli.